Deseto. Humor i zabava. 47. Aforizmi. Priredio Čedo Lazić. Kad ti kažem da dolazim za 5 minuta, šta ima da me smaraš svakih pola sata? 90. godina su u modi bile grudi, a sada je zadnjica. Možda u narednoj deceniji mozak dođe na red. Branimo našu vojsku. Možda će i ona nas, ako poraste. Dragi, otkud karmine na tvojoj košulji? Šuti, ženo, jedva sam umakao da me ona ne poljubi u usta. Stotine hiljada evra troše se na razne vladine savjetnike. Izgleda da njihova riječ zlata vrijedi. Tačno je da alkohol stvarno ne rješava probleme, ali ih ne rješava ni mlijeko. Mladi napuštaju zemlju, ovdje budućnost odlazi u prošlost. Nigdje nas nema, to je moderan oblik postojanja. Jedva čekam da me mobilišu, čim dođu po mene, počeću da pucam. Okupator će se prije ili kasnije pokajati, niko se ovdje nije usrećio. Komunisti su zaboravili gdje su stali, morat će sve iz početka. Htio je poslije diskusije da se uhvati za glavu, već je bilo kasno. Priča se da mi uvijek pokleknemo na kraju, zato smo ultimatum potpisali na samom početku. Uhapsili smo nekoliko hiljada studenata, još je rano da ih prepustimo ulici. Život je vječita borba između ženskog poštenja i muškog strpljenja.